Tri su stoljeća prošla od izdavanja knjige Johna Bunyana Put kršćanina. No ipak Put kršćanina, nakon Biblije prva na listi najprodavanijih knjiga, ostaje i dalje jedna od najčitanijih i najuticajnijih knjiga koje su ikad napisane. Prevođena na mnoge jezike i objavljivana u raznolikim izdanjima, svojim utjecajem obuhvaća ona sve sredine, od sveučilišnih predavaonica do dječjih vrtića. Bedford u Engleskoj, danas napredno industrijsko mjesto, ovako je izgledalo u vrijeme kad je John Bunyan u drugoj polovici 17. stoljeća hodao istim ovim ulicama. Ova izuzetno dobro očuvana zgrada, za koju se smatra da je u njoj pisac sudjelovao u izvancrkvenim bogoslužnim sastancima, danas je Bunyanov muzej. Ovdje posjetilac može vidjeti kako je izgledala dnevna soba Bunyanova doma. Ni njegova rodna kuća, niti kuća u kojoj je živio, više ne postoje. U muzeju poznatom kao Moot Hall čuvaju se neki predmeti vezani uz Bunyanov život, kao propovjedaonica s koje je kao mladić slušao propovjedi koje su snažno utjecale na njegov život i misao. Tu su i vrata jednog od dvaju bedfordskih zatvora gdje je Bunyan proveo petinu života i napisao svoju čuvenu knjigu. Ovdje u svojoj crkvi, upravo ovoj koju vidimo, Bunyan ipak nije bio zadovoljan primanjem duhovne hrane samo preko propovjedi. Iako je svake nedjelje ustrajno dovodio svoju obitelj u ovu bogomolju, sam je žudno proučavao Sveto pismo. Upravo ga je ovo proučavanje Biblije potaklo na to da sebi postavlja mnoga pitanja u vezi sa životom crkve, a i sa svojim načinom života. Tako je, na primjer, neko vrijeme ujutro zvonio na crkveno zvono i u tome toliko uživao da je to počeo smatrati grešnim. Bojao se da bi se jednoga dana, kad se popne na zvonik, zvono moglo na njega srušiti kao božanska osuda. Elstow, selce na domak Bedforda, gdje je Bunyan zapravo živio, u njegovo je vrijeme bilo središte religioznog života. Ovaj prostrani samostan postao je u stanovitu smislu žarište društvenog i vjerskog života te sredine. Iako oslikano staklo na crkvenom prozoru sada veliča uspomenu na pisca i njegovu knjigu, John Bunyan je uslijed svoga proučavanja Biblije dolazio u oštre sukobe sa crkvom. Mnogi prizori u njegovu Putu kršćanina prikazuju ne samo Bunyanove osobne borbe, nego i nepravde što ih je uočavao u organizaciji crkve. Na mostu koji se nalazi na ulazu u Bedford mali je zatvor u kojem je Bunyan tijekom jednogodišnjeg zatočeništva započeo pisati Put kršćanina. Današnji se stanovnici Bunyana sjećaju s poštovanjem. No u ono je pak vrijeme situacija bila drukčija, jer se Bunyan usudio ustati protiv licemjera. Premda mu nikad nije bilo pravo suđeno, proveo je 11 godina u Bedfordskom glavnom zatvoru. Tijekom tih godina dovršio je svoju knjigu. John Bunyan leži pokopan na jednom od poznatih starih londonskih groblja. U blizini počivaju ostaci još jednog čuvenog pisca, koji je, kako se smatra, bio pod jakim utjecajem Bunyanovih dijela. Na mnogo skromnijem počivalištu, nezamijećenom od većine posjetilaca, nalazi se grob Suzane Wesley, majke čuvene braće Johna i Charlesa. Ovdje se nalazi grob još jednog poznatog čovjeka kojeg se knjiga Put kršćanina duboko dojmila. To je Isaac Watts, autor mnogih poznatih kršćanskih pjesama. Učeni ljudi još i danas pokušavaju shvatiti veličinu Johna Bunyana i ući u tajnu njegove duše. Prepustimo se sada pokušaju vizualizacije njegova čuvenog dijela Put kršćanina. Thank you.
smrt, smrt, plaća i grijeha, smrt, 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 plaća i grijeha, smrt, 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 smrt. O gospodine, što mi je činiti da se spasim? Plaća je grijeha smrt. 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 Plaća je grijeha smrt. Smrt. Čovjek koji griješi mora umreti. Mora umreti. Plaća je grijeha smrt. Čovjek koji griješi mora umreti. Mora umreti. Plaća je grijeha smrt. Smrt, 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 smrt. S bolnim bremenom grijeha na leđima, putnik je napustio grad propasti i krenuo u potragu za nebeskim gradom. Bio je spreman suočiti se sa svakom preprekom na koji bi mogao naići na putu, čak i sa samom smrću. Ali putnik nije nosio samo težak teret na svojim leđima, nego i put koji mora prijeći, pun mnogih zamki i opasnosti, mnogih iskušenja i razočaranja, a povrh svega tu je i uzrok mnogima od tih zala, njegov veliki neprijatelj, neprijatelj njegove duše. Apolije! Za razliku od tereta na leđima, putnik je u ruci nosio knjigu, i to knjigu života. Upravo ga je poruka te knjige potakla na to da napusti grad propasti. Ali iako će neprijatelj njegove duše stalno nastojati da omete njegovo putovanje, bit će i onih koji će ga savjetovati i voditi. Mogu li ti pomoći, putniče? Promatrao sam te. Izgledaš vrlo uznemiren. I jesam uznemiren. Ova mi knjiga govori o velikom sudu koji dolazi s neba. Pokušao sam opomenuti svoju ženu i djecu, svoje prijatelje i susjede, ali me ne žele slušati. Istinit je sud o kojem govoriš. Mudro si postupio poslušavši opomenu. Dozvoli mi da se predstavim. Zovem se propovjednik. Propovjednik? Onda mi možda možeš pomoći. Vidiš, ja nisam spreman za Boži sud. Zato sam i napustio grad propasti. Zašto si stao? Pa ne znam kamo da krenem. Bježi od gnjeva koji dolazi. Kako, gospodine? Kako da izbjegnem Božji sud? Evo ti ključ. To je ključ obećanja. Vidiš li ona vrata u daljini? Ne, gospodine. Vidiš li svjetlo? Kao da vidim. Dobro. Idi ravno prema tom svjetlu. Tamo ćeš brzo stići do vrata. Kad dođeš do njih, pokucaj i onda će ti se reći što ti je dalje činiti. Narod koji je u tami hodio, u tami, u tami, vidi svjetlost veliku. Svjetlost veliku, svjetlost veliku. U sjeni smrti, u sjeni smrti. Svanulo je svjetlo, svanulo je svjetlo. Svanulo je svjetlo. Svanulo je svjetlo.
Jedan od putnikovih susjeda iz grada propasti, po imenu Voljni, preuzeo je na sebe zadatak da nađe putnika i dovede ga natrag njegovoj ženi i obitelji. U stvari putnik i nije napustio svoju obitelj. Zapravo je njegova žena zbog ruganja susjeda odbila pobjeći sa svojim mužem iz osuđenog grada. Putniče, o putniče! Poduzetni prijatelju, pričekaj malo. Tko? Ja? Mogu li vam pomoći, gospodine? O, dopustite mi da se predstavim. Zovem se Smetalo. Ja sam Voljni. Voljni? Voljni. A da. Fina obitelj, Voljnići. Ime mi je poznato. Fina obitelj. Pokušavam stići putnika. Putnika? Putnik? Mislim da nikad nisam čuo to ime. Upravo je ovog jutra otišao. Ostavio je ženu, djecu, prijatelje. Teta, šteta, kakva šteta. Previše se takvih stvari danas dešava, zar ne? O, da, puno previše. Možete li mi pomoći? Moram dovesti putnika njegovoj ženi i djeci. Vrati ga natrag zdravoj pameti, misliš reći? Pa naravno da ti mogu pomoći. Ja sam stručnjak za pomaganje momcima poput tebe. Jesam, da. Znaš, kad stignemo tog jadnog slabića, bolje da prepustiš meni da govorim. Imam ja već dosta iskustva s takvima. Trijeznite se, dijte, protivnik vaš, đavo, obilazi. Protivnik vaš, đavo, obilazi. Protivnik vaš, đavo, obilazi. A, tu si putniče. Cijelim te putem tražim. Rekao sam ti da mene pustiš da govorim. Da, gospodine Smetalo. Oprostite, gospodine. Da, gospodine. O, kakva čast. Ti si putnik, pretpostavljam. Putnik. O, da. Fini ljudi, putnici. Da, znam dobro tu obitelj, fini ljudi. Ali ti si rekao... Imate li nekih poteškoća? Htjeli bismo da se vratiš natrag u grad svoje ženi i djeci. Ne mogu se vratiti. Naš je grad opasnosti. Biće uništen kada dođe Božji sud. Prava glupost. Pa ljudi to govore već godinama. Vjeruj mi, znam ja. Taj sud nije nikad došao, nikad. Nikad, a niti će ikada doći. Ne. A što je s Noom? Kao što je bila u dane Nojne, tako će biti... Noa? Ne vjerujem da sam ikad čuo to ime. A poznam sve važne obitelji, vjeruj mi. Hajde, budi razuman, prijatelju, vrati se kući. Putnik? Lijepo ime. Da. Nemoj ga sramotiti. Natrag? U grad propasti? Ne mogu. Zašto vi ne pođete sa mnom? Možemo zajedno izbjeći Božji sud.
Možemo izbjeći Božji sud? Da, možemo. Glupost. Izopačena, idiotska, fanatična, nemoguća glupost. Je li to glupost, putniče? Nikakva glupost, voljni. Vječna istina. U ovoj knjizi piše da moramo težiti za baštinom koja nikad neće propasti. Baština? Jedini način da dođete do baštine je da se vratite svojim obiteljima. Da, da, natrag svojim obiteljima. Što veliš, putniče? Hoćeš li s nama ili ne? Vratiti se ne mogu. Dobro onda, voljni. Vratimo se kući bez njega. Ja mislim da bi trebao poći s putnikom. Slijedit ćeš ovog luđaka? Ma voljni, vrati se, budi pametan. Možemo izbjeći Božji sud. Sud Božji. Kao što je ljudima određeno. Jednom umrijeti. Jednom umrijeti. A potom na sud. Jesi li siguran da su riječi tvoje knjige istinite, putniče? Kao što i sama knjiga kaže, pisane su u nadi vječnog života koji je Bog, koji ne može lagati, obećao prije stvaranja svijeta. O čemu još govori knjiga, putniče? Obećano nam je vječno spasenje, primit ćemo krunu slave, ondje neće biti žalosti ni jauka, vladar tog mjesta otrče svaku suzu s naših očiju. Hoće li nam se ljudi tamo rugati? Ne, voljni. Krasno, divno. A tko će sve tamo biti? Deseci tisuća onih koji su stigli prije nas. Tamo se svi ljube. I obasjeva ih Božja svetost. Zauvijek očišćeni od grijeha. Jedva čekam da stignemo tamo. Putniče, ne volim da mi se neko ruga. Ne brini, voljni. O to su sve djeca tamo. Putniče, gladan sam i žedan. Oprostite, gospodine, možemo li dobiti vode? Putniče, pa nisam baš tako zamišljao ovaj put. Knjiga ne obećaje lak put, ali zato svakako obećaje divan cilj. Zar ne možemo malo požuriti, putniče? Baš mi je stalo da što prije stignem na to mjesto. Ne mogu ići brže zbog ovog tereta na leđima. Možda bismo već trebali potražiti prenoćište. Ne, putniče, požurimo, ne mogu više izdržati. Gdje je već to mjesto o kojem govori tvoja knjiga? Prenagljena revnost što se rodila u voljnom ne primjećuje pritajenu opasnost što vreba iz gliba očaja, podmukle močvare u kojoj su već mnogi umorni putnici podlegli lukavstvima zloga. Ovo je čudan put za nas obojicu. Moramo paziti kako hodamo u tami.
A, to li je to divno mjesto o kojem govori tvoja knjiga? Kad je već na početku našeg puta tako, kako će tek biti na kraju? Pomozi mi, pomozi, teret me vuče sve dublje prema dnu močvare. Napuštam te, a ti sam uđi u to divno kraljevstvo o kojem govori tvoja knjiga. U pomoć, u pomoć! Zovem se pomoćnik. Čuo sam da si me zvao. Hvala, oh hvala vam. Sreo sam čovjeka koji mi je rekao da pođem ovim putem. Zove se propovjednik. Ali nisi smio sam hodati po mraku. Glib očaja pun je izmeta i prljaštine ljudske zloće. Kad se grešnicima otvore oči i kad shvate da su izgubljeni, uhvate ih strahovi i sumnje, pa često padnu u strašnu močvaru. A ti spašavaš takve ljude? Samo ako mi dopuste. Gdje se umnožio grijeh? Božja se milost izli u preizobilju. Pa to su riječi iz ove knjige. Moram te sada napustiti. Tu gore ćeš naći mjesto gdje se može skloniti preko noći. Putnik je nastavio svojim putem, a neprijatelj njegove duše pojačao je svoja nastojanja da mu naškodi. Izgledaš iscrpljen. Mora da si gladan. Svrati u moju kućicu, spremit ću ti nešto za jelo. Malo hrane, malo hrane. E, da, dođi, da. Kako sam nepristojan. Ja sam Mudrijašević, Svjetko Mudrijašević. Putnik? Putnik? A da, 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 da. Ovo mi ime zvuči poznato. Pa naravno, naravno. Fini ljudi, ti putnici. Zaista fini ljudi. Ti si, naravno, već čuo za moju obitelj. Visokog smo ti mi roda, znaš, kad ja kažem tako, o da, da. Pitaj nas što god te zanima i dobit ćeš odgovor. Naprimjer, odakle ti taj teret na leđima? Moram naći jedna vrata, a kad ih nađem, saznaću kako da se riješim ovog tereta. A tko ti je rekao da takva vrata postoje? Netko koga sam usput sreo. Zove se propovjednik. Propovjednik? Ha, budale, cijela hrpa. To su ti budale, putniče, budale. Samo ti slijedi put koji ti taj propovjednik pokazuje i snaći ćete svaka vrsta nevolje, glad, opasnosti, golotinja, mač. Da ti nije govorio i o križu? Ha, njegov put, pravca ta ludost. Ali ovaj je teret tako strašan, gospodine, da bih se rado suočio sa svim što ste spomenuli, samo ako se na kraju puta bude mogao riješiti tereta.
A kako si uopće došao do tog tereta najprije? Čitajući ovu knjigu. Trebao sam to i misliti. Trebao sam. Jednog ćeš me danas smatrati svojim najboljim prijateljem, ako mi samo daš da bacim ovu knjigu u vatru. Idem ja. Ma čekaj, pa nisi još jeo. Star mala, donesi hranu. Čekaj. Htio bih ti pomoći. Vidim da si religiozan čovjek, što je dobro. Dobro, jako dobro. Svijetu treba više religioznih ljudi. Da, putniče, istina je. Vidiš li onaj brežuljak tamo? Na vrhu tog brijega nalazi se selo Morala. Divno je to mjestance, divno. I sam bih volio tamo živjeti. Da, putniče, da. Samo u svemu mi baš ne odgovara. Ali moj dobar prijatelj tamo živi, gospodin Zakonski. U prvoj kući na vrhu brežuljka. Gospodin Zakonski će ti pokazati kako da se riješiš ovog svog tereta. Da. Putniče, što ti tu radiš? Zašto si tako brzo skrenuo s puta? Sreo sam jednog gospodina koji mi je rekao kako bih se mogao riješiti ovog tereta. Ali čitao si što piše u knjizi. Te su riječi žive i djelotvorne i oštri od svakog dvosjekla mača. Kako li ćemo u mači ako zanemarimo toliko spasenje? Sagriješio sam! Ne budi nevjeran, putniče, poput onih koji hodaju širokim putevima u propast. Sjeti se, pravednik će živjeti po vjeri. Svjetko Mudrijašević pokušao je na te navući vječnu osudu. Prvo, odvratio te s puta, od onog ko je put, istina i život. Drugo, pokušao ti je križ učiniti s poticajem. Govor o križu ludost je za one koji propadaju, a za one koji hoće izbjeći propast, propovjedanje o križu sila je Božja za spasenje. Ima li za mene ikakve nade? Mogu li još naći vrata o kojima si mi govorio? Da, putniče, možeš još naći put. Možeš izbjeći ogan suda. Svatko tko pazi na poruku knjige može to postići. Ta milošću ste spašeni. Po vjeri. Ne po djelima. Dar Boži. Spašeni po vjeri. Dar Boži. Spašeni po vjeri. Dar Boži. Izvršavanjem zakona
nitko neće biti opravdan. Spašeni po vjeri, dar Boži. Zli su poput uzburkana mora. Ne mogu se smiriti, ne mogu se smiriti. Zli su poput uzburkana mora. Ne mogu se smiriti, ne mogu se smiriti. Zli su poput uzburkana mora. Ne mogu se smiriti. Tražite. Tražite i naći ćete. Kucajte. Kucajte i otvorit će se. Tražite. Tražite i naći ćete. Kucajte. Kucajte i otvorit će se. Dobra večer, prijatelju. Zovem se Dobronamjernik. Tko si? Odakle si došao? I kamo ideš? Ja sam putnik. Opterećen sam grešnik iz grada propasti, a tražim put u vječni život. Tražiš put, putniče, zar ne? Vrlo si mudar. Dođi, pokazat ću ti. Kako to da putuješ sam, putniče? Zato što me nitko nije htio slušati kad sam ih opominjao o dolazećem sudu. Moji su mi se prijatelji i susjedi smijali, pa i moja vlastita obitelj. Tako je to, prečesto u ovom svijetu. Molim vas, gospodine Dobronamirniće, biste li mi vi mogli pomoći da skinem ovaj teret s leđa? Odgovor se nalazi u knjizi koju nosiš. Evo još malo dalje, naći ćeš kuću gospodina tumača. Idi k njemu, putniče, on će ti pomoći. Hvala ti, hvala. Prostran je put koji vodi u propast. Tjesan je put koji vodi u život. Prostran je put u propast, propast. Tjesan je put u život, život. Prostran je put u propast, propast. Tjesan je put u život, život. Uđi, čekao sam te. Ovdje, u kući gospodina tumača, putnik će napokon saznati sve što mu je potrebno za uspješan ishod puta. Jer poput zlatnog ključa što ga je nosio u svom džepu, riječi gospodina tumača otvorit će putniku um za mudrost i bogatstvo knjige. Ono što je očekivao spustilo se poput toplog sunca na čežnjom ispunjeno srce mladog čovjeka. Što predstavlja ova slika? Čovjek na slici kaže s apostolom: Dječice moja, koju ponovo u trudovima rađam, dok se Krist ne oblikuje u vama, uprimo pogled u početnika i dovršitelja vjere. Božja riječ nozi je našoj svjetiljka i svjetlo našoj stazi, a kruna na njegovoj glavi, to je da pokaže kako on, a tako i mi, može reći s apostolom: ne ljubite svijeta, niti ono što je u svijetu. Nakon što smo oslobođeni od svojeg grijeha, moramo se boriti u dobroj bitci. Moramo trku završiti. Tada će nam biti pripravljen vijenac, kruna pravednosti. Dođi, da ti još više pokažem. Zanima te teret na tvojim leđima? O da, gospodine tumaču. Da, svakako. Ovaj pod je poput ljudskog srca prije nego ono doživi silu evanđelja, koja je sila Božja za spasenje. Prašina predstavlja grijeh u svakom srcu. Metla predstavlja zakon ili, kao što bi se isto moglo reći, nastojanje da se dobrim djelima opravdaju grijesi. Knjiga koju držiš u ruci kaže ti da djelima zakona nitko neće biti opravdan. Samo sila evanđelja može ukloniti grijeh. Ako je tko u Kristu, kako ti kaže ova knjiga, on je novi stvor. Staro je nestalo, novo je, gle, nastalo. Ne slušaj, ne slušaj, ne slušaj, ne slušaj. Thank you.
Gospodin tumač pokazao je put. Njegove su riječi poput svjetiljke na tamnom mjestu. Nebo i zemlja će proći, ali riječi ove knjige sigurno neće nikad proći. Isus Krist dođe na svijet spasiti grešnike od kojih sam prvi ja. Što je od tijela rođeno tijelo je, a što je od duha rođeno duh je. Treba da se rodite na novo, od ozgor. Ta milošću ste spašeni po vjeri. I to ne po sebi, Boži je to dar. Ne po djelima da se ne bi tko hvalisao. Ta poznate darežljivost našega gospodina Isusa Krista. Premda bogat... Radi vas, posta siromašan, da se i ti, ti putniče, njegovim siromaštvom obogatiš. Bog je tako ljubio tebe, da je dao svog jedinog sina, da svaki koji u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni, život vječni. Za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe. Njegova nam patnja donosi mir, njegove nas rane iscjeljuju. Oče, oprosti. Oprosti mi. Dovršeno je. Dovršeno. Ovom se evanđelju spasavate. Krist je umro za grijehe naše po pismima, bio pokopan i uskrsnu treći dan po pismima. Riječi ove knjige sigurno neće nikada proći. Ime ti više neće biti putnik. Od sada ćeš se zvati kršćanin. Nikakve osude onima koji su u Kristu Isusu. Da zakon duha života u Kristu Isusu oslobodi me od zakona grijeha i smrti. Više ne kao putnik, nego kao kršćanin, naš je junak nastavio svoj siguran put prema nebeskom raju. Zdravo, prijatelju moji brate. Mogu li ti se pridružiti? Zovem se Vjerko. I ja idem ovim putem. Kršćanin i Vjerko bili su tako jedinstveni u duhu, u vjeri što čini sve koji vjeruju članovima iste obitelji, pa su tako izgledali kao da su rođena braća. Zajedno su dijelili prošla iskustva, teškoće s kojima su se suočavali i blagoslove u kojima su uživali, te su se zajedno prepuni očekivanja i povjerenja usmjerili k nastavku svoga putovanja. Budite iste misli, imajte istu ljubav, budite jedni u duhu i namjeri i ne činite ništa iz sebične ambicije ili istraznog zavaravanja, nego u poniznosti smatrajte jedan drugog većim od sebe. Svatko neka ne traži samo svoju vlastitu korist, nego korist drugih.
Zar si i ti pao u glib očaja, Vjerko? Još i gore. U podnožju brega poteškoća sreo sam prvog Adama koji živi u gradu prevare. Ponudio mi je svoje tri kćeri. Bile su prekrasne, bar po svjetskim mjerilima. Kako su se zvale? Zvale? Požuda tijela. Požuda očiju i oholost života. Jesi li im se odupro, Vjerko? Milošću Božjom jesam. Kako su istinite riječi knjige? Čuvajmo se zamke ptičareve. Zar nisam citirao iz knjige da se trebamo čuvati zamke ptičareve? Jesi. Pa nemamo mi zle namjere. Zašto smo bili uhvaćeni u Sotoninu mrežu? Zato što smo smrtnici. Ali slušaj, nisam dobro citirao iz knjige. Tamo piše o našem gospodinu. Sigurno on će te izbaviti iz zamke ptičareve. Izbaviti nas kršćanine? Iz ovoga? Da, Vjerko. On će nas izbaviti. To je obećanje iz njegove knjige. A ni jedno od njegovih obećanja nije nikad prekršeno. On me izbavi od moćnog neprijatelja. I ovo je pobjeda što pobjedi svijet. Naša vjera. Bilo je to veliko izbavljenje. Vrijeme radosti i ushićenja. No potom s obližnjih brežuljaka dopiru zvuci vašara taštine. Idite. Vi jeste u svijetu, ali ne od svijeta. Ispraznošću, sve je ispraznost. Bolo to je zlo koje sam vidio pod suncem i zajedničko je svim ljudima. Rekao u srcu svom, daj da okušam užitak i vidim što naslada pruža. Ali gle, i to je ispraznost. Učinih velika djela, sazidah palače, zasadih vinograde, na gomilah srebro i zlato. Ispraznost nad ispraznošću, sve je ispraznost. Vašar taštine, tako sličan svakodnevnom svijetu, gdje ljudi traže zadovoljstvo u ispraznom smijehu i prolaznim stvarima, u sramu i opačini. Vidite. Bog te blagoslovio. Bog te blagoslovio? Bog te blagoslovio. Bog te blagoslovio. Eh?
ovome... To da radimo, kršćanine. Mislim da je najbolje da šutimo. Evo princa! Po načinu ovoga svijeta, prema princu vladajuće sile, prema duhu koji sada djeluje u djeci neposlušnosti, kome se predaste za robove na poslušnost, robovi ste onoga koga slušate, bilo grijeha na smrt, bilo poslušnosti na pravednost. Na vašaru taštine, usred sve njegove obijesti i raskalašenosti, živio je mladić po imenu Nadoljub. Kako se ovi usuđuju stajati u prisutnosti princa? Nisu iz našeg kraljevstva. U čitavoj svojoj mladosti, Nadoljub nikad nije vidio da netko prkosi princu. Ali isto tako nije nikad vidio nekoga poput ove dvojice stranaca, koji su se tako iznenada pojavili. Daj mi knjigu. Je li istina da vam ova knjiga zabranjuje da mi se poklonite? Priznate? Da, gospodine. Hoćemo li spaliti knjigu? Spaliti knjigu! Da, spaliti hoćemo, knjigu. Da. Spaliti knjigu! Ili ćemo spaliti njih? Spali njih! Spali njih! Spali njih! Spali njih! Osuđujem vas obojicu na lomaču. Dok žamor svjetine odjekuje u daljini, zahtijevajući spaljivanje putnika, čudan neki plamen izbija u Nadoljubovu srcu. Plamen, želja i hrabrost da ispita ne postoji li možda neki bolji put. Ustanite, imamo posla. Dajte prvog osuđenika. Budite nasljedovatelji onih koji po vjeri i strpljivosti baštine obećano. Kažem vam istinu, tko god čuje moju riječ i vjeruje onome koji me poslao, ima vječni život i neće biti osuđen. Donesite mi baklju. Neka gori. Thank you.
Zoveš se Nadoljub. Dobro ti pristaje to ime. Već mi je mnogo godina srce ispunjeno nekom praznom nadom, ali sada, po tvojoj knjizi, imam nadu u vječni život. Ove ljepote. Sigurno je neprijatelj naših duša daleko od ovog mjesta. Ali neprijatelj je bio blizu. Kad su dva putnika stigla na livadu usputnicu, Nadoljub je zamijenio ljepotu za istinu. Sve u potrazi za pravim putem. Čekaj, gle kako je privlačna ova staza. Dođi, kršćanine. Mislim da smo skrenuli s pravog puta, Nadoljube. Vidiš li Eluju pred nama? Još uvijek smo na krivom putu, Nadoljube. Eno pasirskog skloništa. Gle, kršćanine, evo zamka gdje bismo možda mogli naći prenoćište. Možda nađemo i nešto za jela. Kreni! Come on! Dobro došli u zamak sumnje! Ja sam vaš domaćin, Gorostas Očajni! Kako se to moglo dogoditi dvojici putnika koji su tako gorljivo tražili nebeski grad? Šta će biti s nama? Znači se naša ista sudbina. Neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga. I u mene vjerujte. Upoznat ćete istinu. Istinu? Istinu? Istina će vas osloboditi. Oslobodit će vas. Oslobodit će vas. Ključ. Ključ obećanja. On će otvoriti svaka vrata. Oslobodit će vas. Oslobodit. Upoznat ćete istinu. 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 Istina će vas osloboditi. Oslobodit će vas. Oslobodit će vas.
livada usputnica, privlačan, ali nažalost krivi put. Da su kršćanin i nadoljub nastavili ići pravim putem samo još nekoliko koraka dalje, bili bi pošteđeni jada u zamku sumnje. Mnogo ranije su mogli stupiti na divno tlo kojim započinje kraj njihova putovanja. Na tom krasnom mjestu, punom voća, cvijeća, mlijeka i meda, kršćanin i nadoljub naišli su na pastirski logor. Pastiri koje su tamo našli nisu bili obični pastiri. Bili su to čuvari i vodiči, pravi prijatelji i prava braća. Dobrodošli. Ovo je Emanuelova zemlja. Zovem se Znanje. A ja Iskusni. Ja se zovem Oprezni. Moje ime je Iskreni. Ja sam Kršćanin, a ovo je moj suputnik Nadoljub. Budući da je ovo Emanuelova zemlja, mora da smo blizu nebeskog grada. Da, pa jest. Brzo, Oprezni, pokažimo im. Gledaj, Nadoljube, gledaj. Dođi, Kršćanine, moramo ići svojim putem. Pred vama je još dug put. A već ste se dosta naputovali. Ostanite ovdje i odmorite. Kako možemo zatekivati? Moramo napred. Tada duh odvede Isusa u pustinju da ga đavao iskuša. Vidiš, Nadoljube, čak je i našeg gospodina Isusa iskušavao veliki zlobnik. Pa naravno, Isus je bio u pustinji. Ali ovo je beskrajan vrt. Ovo je Emanuelova zemlja. Svakako, kad čovjek dovde dođe, imune na satanske napade. Imajte uza se štit vjere. Uzmite štit vjere. Uzmite štit vjere. Uzmite maš duha, riječ Božju. Uzmite maš duha, riječ Božju. Uzmite maš duha, riječ Božju. Riječ Božju. Hvala Bogu. Nije to vaša bitka. Kršćanin je često čitao u knjizi. Bitka je gospodnja, a ako je to gospodnja bitka, njegova je i pobjeda. Tako je na koncu i njihovo putovanje dovršeno. Došao je čas da kršćanin i nadoljub uđu u nebeski raj.
Dobar sam boj bio. Trku završio, vjeru sačuvao. Stoga pripravljen je vijenac pravednosti. Dobar sam boj bio. Trku završio, vjeru sačuvao. Stoga pripravljen je vijenac pravednosti. Stoga pripravljen je vijenac pravednosti. Nebo i zemlja će proći, ali moje riječi neće nikada proći. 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 Jahve je pastir moj. Ni u čem ja ne oskudjevam. Zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja u meni. Palica tvoja utjeha su meni, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Jahvinom ću domu prebivati kroz dane mnoge. Izgubio sam ih. Trebali su meni pripasti, kao što su mnogi od ovih moji. Onaj tamo, moj. Ova tri. Onaj tamo, da i onaj. Sada je vrijeme da traži druge. One koji su još dohvatljivi, one koje se nadao zadobiti i pridobivene privući k sebi. Ima još jedna moguća žrtva. Naravno, ti.